Dobro jutro i vama, srdačan pozdrav. Onako osjećaj hladnoće je popriličan i ovdje smo već nekih 40 minuta i bilo je vedrije. Sada se i neka magla spustila ovdje na Slavonsku aveniju, prema tome pripazite u prometu. Stali smo upravo ovdje na ovoj lokaciji zato što je prije nekih 10 minuta semafori koji nisu radili su proradili, došla je tehnička služba i upalila ih je, ali ono što smo vidjeli u tih 40 minuta koliko smo bili ovdje uistinu nije obećavalo. Vozila u smjeru istoka i zapada nisu propuštali nikakva druga vozila iz smjera Vrbika i iz Marofniće ulice, a da ne govorimo o pješacima i biciklistima koji nisu po nekoliko desetaka minuta mogli preći ulicu. Pripazite vi koji ste na biciklima, danas ima dosta leda na prometnicama, na kolnicima, uvjerio sam se to i sam kada sam dolazio jutro. Još nekoliko najava, danas se u Zagrebu održava konferencija za novinare Ureda za upravljanje u hitnim situacijama koji će predstaviti sve ono što su radili u protekloj godini i najaviti sve radnje koje će odrađivati u 2016. kako bi se što bolje pripremili za, ne daj Bože, nekakav potres. A Europski dom u Zagrebu i Europski pokret Hrvatska pozivaju vas na tribinu u okviru projekta Učitelji za Europu pod naslovom Prikrivena agresija odnosima u školama. Konferencija počinje u Jurišićevoj ulici danas u 18 sati. Još jedna vesela informacija, svi vi koji ste bili na adventu u Zagrebu, vjerojatno ste se mogli uvjeriti kako je grad u to doba izgledao, a veseli podaci da je ostvareno preko 100 milijuna kuna zarade. Turista u Zagrebu je bilo gotovo 70 tisuća, a ostvareno je 26% veći promet nego u istom mjesecu 2014. godine. Recimo i to da je ostvareno i 130 tisuća noćenja u gradu Zagrebu, pa veseli da će vjerojatno advent koji će biti ove godine u 2016. biti još veseliji, bolji i posjećeniji. Toliko od nas za sada, vidimo se nešto kasnije. Da, iza kamere nas ima dosta, ali ovdje smo na Malešnici kako bi najavili jednu anketu. Sa mnom je Zlatko Malešić, dobro jutro. Dobro jutro. Anketu koju provodi od početka godine pa sve do kraja Hrvatski zavod za statistiku, o čemu se radi? Konkretno se radi o anketi o potrošnji kućanstava koja se provodi istovremeno u svim županijama. U gradu Zagrebu imamo segmente od po 7 kućanstava i radi se znači u dvotjednim periodima. Evo idemo vidjeti kako to izgleda uživo. Pozvonit ćemo na jedna vrata kod gospodina Stipe Radmana, pa ćemo vidjeti je li kod kuće. Inače, svi oni kod kojih se dolazi. Dobro jutro, poštovanje. Bite Radman. Da, izvolite. Iz Zavoda za statistiku vezano za onu anketu o kojoj ste vjerojatno dobili obavijest. Da, dobio sam dopis iz statističkog zavoda. Pa ne znam, ako je zgodno, ako imate malo vremena sad. Može, izvolite. Ja sam vam dužan identificirati. Prvo da vam pokažem da je to zbilja taj Zavod za statistiku. Evo, pogledajte. Da, to ste vi. Da. Izvolite. Uđemo unutra. Riječ je o anketi koja se provodi kako bi se provjerilo što sve mogu biti izdaci u kućanstvima, uvjetima stanovanja, trajnim dobrima te socioekonomskim obilježjima članova kućanstava. Prikupljeni podaci temelj su za izračun pokazatelja o visini i strukturi izdataka za osobnu potrošnju kućanstava u Republici Hrvatskoj. Ovako to izgleda kada se dođe kod nekoga doma. Stipo, vi ste dobili i obavijest prije nego što... Da, obavijest. Tjedan dana prije se dobio obavijest. Sam dobio od statističkog zavoda. Što sve statističar, dakle, ispituje anketare kod kojih ulazite u domove? I dakle, moramo reći da se anketa provodi na području cijele Republike Hrvatske. Tako je. Na uzor kod 4000 i nešto kućanstava, znači za cijelu godinu govorim. Konkretno ova anketa služi za istraživanje nekih potrošačkih navika kućanstava. Zatim, na osnovu toga se može izračunavati nekakav pad rast standarda kroz neko duže vrijeme. Mene inače ljudi u kućanstvima pitaju nakon završene ankete hoće li nam nakon ovog biti bolji. Ja im kažem neće možda baš odmah sutra, ali dugoročno gledano ova istraživanja mogu pomoći. Znači da određene institucije poboljšaju možda kvalitetu života na osnovu ovih naših pokazatelja. Idemo čuti neko od pitanja koje postavljate kada dođete u stanove i kuće građana Republike Hrvatske. Reći ću i to da je, dakle, anketa će se izvršavati na čak 4212 mjesta i da. Rezultati će biti poznati tijekom sljedeće godine, pretpostavljam. Da, pa pitanja su konkretno prvo malo neki demografski podaci. Upišu se, znači,
broj članova kućanstva, njihova dob, završeno školovanje. Zatim prelazimo na pitanja o osnovnim troškovima. Evo vidimo vidjeti kako to sad dakle uživo izgleda. Gospodin Radman nam je dakle ovdje. Da. Gospodin Radman, recite mi nakon ovog uvodnog dijela koji ću ja preskočiti da vas ne bi gnjavio previše. Recite, kod vas se radi o jednom kućanstvu, od koliko članova? Kućanstvo ima 4 člana. Dobro, recite mi ovako, zgrada u kojoj živite je izgrađena otprilike u kom periodu? 90. godine. Znači, to je zgrada od 10 ili više stanova, vidio sam. Da, da, ima 12 stanova, ima ulaz da, svaki, a ima više ulaza. Recite mi, otprilike kvadratura stanova u kojem živite? 65 kvadrata. To se broji kao dvosobni stan? Da, dvosoban, dvije spavače sobe. Dobro, sad nakon ovog možemo preći na pitanje o nekim troškovima, znači vaših režija. Ne morate znati precizno, ako nemate pri ruci možda nekakve izvatke računa ili nešto, ali probajte se sjetiti, znači, o vrijednosti prosječnih tih računa koliko možete. Evo, recimo, imamo sad prosječan račun za električnu energiju, koliko vam je iznosio? 300 kuna dolazi mjesečno. I tako i dalje, da ne bi otkrili previše o gospodinu Radmanu ovdje. Moramo reći informaciju da svi oni koji su anketirani od strane Državnog zavoda za statistiku unaprijed dobiju i obavijest kako će anketar doći u njihov dom. Tako je, oni budu unaprijed obaviješteni. Znači, anketari se mogu dodatno s njima dogovoriti. Naravno, ne odgovara svakom kućanstvu isto vrijeme da se dolazi. Mi moramo biti fleksibilni, znači prilagodljivi. Ako se kućanstvo posjeti u određeno doba pa njemu ne odgovara, mi se pokušavamo prilagoditi za drugi termin i tako. Hvala vam lijepa. Evo, dakle, vidjeli ste, ukoliko ste dobili obavijest, nemojte odbiti sudjelovati u ovoj anketi. Čuli ste od mojih sugovornika, svi ti podaci koji se prikupe služit će kako bi nam jednoga dana možda moglo biti i bolje. Toliko od nas, hvala vam lijepa, hvala što ste nas ugostili u vašem domu, a od nas za sada i za danas toliko.